čovjeka. Sklopi oči i poželi nešto lijepo ovoj napaćenoj zemlji. Pomisli na vedro, plavo nebo i biserne morske dubine. Pomisli na ljepotu zemlje ogrnute plaštom mira, a zatim otvori oči, pogledaj u nebo i reci, vjerujem u čovjeka. Zakuni se da vjeruješ u čovjeka. Vjeruj da ljudsko srce neće htjeti živjeti bez ljubavi. Neka tvoj izbor bude mir. Mir u tebi i oko tebe. Raduj se svakom novom svitanju. Vjeruj da će sutra biti ljepše i sretnije od danas. Jer sutra je tvoje. Budućnost je najveće i najodgovornije djelo. Učini sve da se možeš ponositi njime.